Pozdrav ljudi, u današnjem dijelu Fitness Academy govorit ćemo o prednostima suplementacije glutaminom. Saznat ćete sve o njegovim učincima, doziranju, ali i izvorima za sportaše. Glutamin je gradivna jedinica bjelančevina i pripada uvjetno esencijalnim aminokiselinama. To znači da ih tijelo u normalnim okolnostima može proizvesti samo, ali u određenim slučajevima potrebno ih je unijeti putem hrane ili u obliku prehrambenih dodataka. Čak 60% glutamina nalazi se u mišićnom tkivu, no naći ćemo ga također u jetri, plućima, mozgu i krvnoj plazmi. Neophodan je za zdravlje čovjeka jer podržava funkcioniranje imunološkog sustava. Također je dio kemijskih reakcija na proizvodnju aminokiselina i glukoze. Poznat je kao dodatak prehrani za rast i regeneraciju mišića. Među prednostima koje glutamin nudi sportašima je i to da potiče sintezu mišićnih proteina. Naime, višak glutamina uzrokuje anaboličko stanje koje sprječava gubitak mišićne mase. Nasuprot tome, nedostatak glutamina uzrokuje katabolizam, i to proizlazi iz studije u kojoj su stručnjaci uočili spomenutu pojavu u intravenskoj suplementaciji glutaminom. Glutamin je također vrlo učinkovit u regeneraciji mišića i uklanjanju upale mišića. Nova studija iz 2018. godine ispitala je učinke glutamina u kombinaciji s leucinom kod muškaraca koji su trenirali i istovremeno primali dozu od 0,3 kg dnevno i 0,8 g po kilogramu dnevno leucina. Rezultat je bio brza i učinkovita obnova snage i regeneracija mišića. Još jedna prednost je da glutamin značajno podržava imunološki sustav. U istraživanju znanstvenici su usporedili zdravstveno stanje 150 maratonaca tjedan dana nakon teškog trčanja. Polovica njih konzumirala je 5 g glutamina odmah nakon dolaska do cilja, a zatim i dan poslije. Druga skupina primila je placebo. Kao rezultat, utvrđeno je da je grupa koja je primila glutamin bila dvostruko otporna na bolesti tijekom 7 dana od zahtjevnog trčanja. Stoga ne treba podcjenjivati činjenicu da se tijekom intenzivnog treninga ili ozbiljne bolesti zalihe glutamina mogu smanjiti čak do 30-50%. Zato je važno i preventivno razmišljati o tome kako ga nadopuniti. Glutamin možete dodati u svoj jelovnik kroz prehranu ili dodatke prehrani. Nalazi se u namirnicama bogatim proteinima, kao što su govedina, piletina, janjetina. Također glutamin se nalazi u morskim ribama, mliječnim proizvodima, jajima te orašastim plodovima. Nedostatak glutamina često prijeti posebno veganima i sportašima koji prolaze kroz trening visokog intenziteta. Uzrok nedostatka glutamina može biti i trauma, ozbiljni zdravstveni problemi ili ekstremni stres. Za one koji su se prepoznali u spomenutim kategorijama, važno je povećati unos glutamina. Glutamin treba uzimati u dozi od 5 g, međutim za sportaše optimalna doza glutamina se kreće od 2 do 5 g 2 do 3 puta dnevno. Preporučeno je uzeti 10 g glutamina 2 puta dnevno kod vrlo intenzivnih sportskih aktivnosti, međutim ljudsko tijelo tolerira doze čak do 40 g dnevno bez nuspojava. Što se tiče doziranja, najbolje je uzeti glutamin neposredno prije ili poslije treninga, te na večer prije odlaska u krevet. Preporučuje se uzimati zajedno s malom količinom hrane ili pomiješati s proteinom. Također ga trebate konzumirati i tijekom dana, bez treninga, jer samo tako može učinkovito podržati regeneraciju mišića. Također ga preporučujemo kombinirati s vitaminom B, koji regulira proizvodnju glutamina u tijelu. Kvalitetan glutamin, bio u obliku hrane ili suplemenata, ima opravdanje za uvrštenje u jelovnik sportaša. Ako ste zainteresirani za više informacija i učinke glutamina, svakako pročitajte članak u našem blogu. Ako imate iskustva s glutaminom, napišite nam u komentaru, lajkajte video i ne zaboravite se pretplatiti na Jim Beam kanal. Radujem se što ću vas vidjeti do sljedećeg puta. Pozdrav!